Nalazimo se u Malinskoj ispred interpretacijskog centra maritimne baštine Dubok, gdje se događa jedno zanimljivo događanje u organizaciji udruge Kvarner Weiss. O tome će nam više nešto reći direktor turističke zajednice općine Malinska, Daniel Mazoni. Pa evo, drugo izdanje Walk and Taste Malinska u suradnji sa udrugom Vina Kvarnera, interpretacijskim centrom maritimne baštine Dubok. Evo, degustacijske šetnje u suradnji sa našim lokalnim ugostiteljima i specijalitetima našeg otoka Krka, a na večer svi prisutni imaju priliku kušati asortiman vina udruge Vina Kvarnera i pojesti neke od specijaliteta koje će nam naš masterchef Časlav Matijević pripremiti. Hvala, da čujemo nama dobro poznatog šefa Časlava. Danas smo pripremili jedan kvarnerski pijat. Zašto je kvarnerski? Zato što su uglavnom namirnice iz našeg mora, iz Jadrana. Znači tu se radi o jednoj pašteti od barancine i od oslića. Radimo tunu sa slanutkom. Onda imamo jedan prigrizak od slane ribe. I još je tu hobotnica na salatu na jedan način. Mislim da će se to ljudima dopasti jer to je sve svježe napravljeno iz mora našega. Ponosni smo na taj naš pijat, a i zaliti sa čašom vina. Zahvaljujući čemu smo dobili prijestolnica, Kvarner prijestolnica. To sad radimo na tome da postanemo prijestolnica gurme turizma. Ne, ali prijestolnica. Kulture? Ne. Nego, koja prijestolnica? Dakle, jučer je baš objavljeno da je Kvarner u 2026. postao Europska prijestolnica gastronomije, a to će svakako pomoći i nama kao udruzi vinara i vinarima, ali i cijeloj gastronomiji Kvarnera. Vi ste u ime vinara, je tako? Da, ja sam ispred zadruge Vina Kvarnera i danas ćemo svim gostima u Malinskoj predstaviti 14 etiketa, isključivo vina od autohtonih sorti sa Kvarnera. Tu je Jarbola, Belica, žlahtina kao najdominantnija. Ovdje imamo žlahtine i mirnu žlahtinu, pjenušavu, orležalu i slatku i imamo Sansigot kao crnu sortu, tako da svi turisti i posjetitelji koji dođu mogu uživati u vinima od autohtonih sorti. Čestitam, ne samo vinarima nego i kulinarima cijelog Kvarnera, ipak posebno budući da je otok Portal. Za prijestolnicu gurme. Živjeli. Pozdravlje. Hvala vam lijepa.